Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Zapečeni makaroni sa sirom jednostavan su i fin ručak za svaku priliku, pa kad ih jednom probate, često ćete ih praviti. Postoje razni recepti, a ja sam ovaj puta napravila američku mac and cheese varijantu, koja je po meni i najukusnija. Za ovaj recept koristimo dvije vrste sira. Prvo ću naribati 200 g gaude, a zatim i isto toliko ementalera. Oba naribana sira ćemo pomiješati i podijeliti na dva dijela. U prvu veću posudu idu oko 2/3, a u drugu ostatak. Stavit ću vodu za tjesteninu da zavrije. Zatim ćemo ubaciti 500 g makarona i posoliti. Makarone kuhamo al dente, tako da ostanu malo tvrdi iznutra. Vrijeme kuhanja provjerite prema uputama na pakiranju, a ja sam ih kuhala 8 minuta. Provjerit ću jesu li kuhani kako treba, pa ih maknuti s vatre, dobro ocijediti i vratiti u lonac. Još dok se voda za makarone zagrijavala, počela sam i s pripremom bešamel umaka. Prvo treba otopiti 100 g maslaca, pa zatim dodati isto toliko glatkog brašna. Sve miješamo da zaprška ostane svjetla. Nakon toga u više navrata dolijevamo 1 litru mlijeka i svaki put miješamo pjenjačom da nema grudica. Kad se doda posljednja količina mlijeka, pustit ćemo da bešamel zakipi i onda kuhati 5 minuta. Mičemo umak s vatre, pa ćemo ga posoliti, popapriti te naribati muškatni oraščić. Sve treba dobro izmiješati, a onda u još vrući bešamel treba ubaciti sireve koje smo ranije naribali i to količinu koju smo odvojili u veću posudu. Miješamo toliko dugo dok se sir ne otopi. Zatim bešamel sipamo po makaronima te ćemo sve dobro izmiješati. Za pečenje koristim keramičku posudu koju ću nauljiti. Posuda je dimenzija 30 x 18 cm i dubine 6,5 cm. Unutra ćemo ubaciti makarone te ih poravnati. Na kraju sve treba ravnomjerno posuti s preostalim naribanim sirom. Ova količina bit će dovoljna za 6 osoba. Makarone treba zapeći u zagrijanoj pećnici na 180 stupnjeva 25 minuta. Kad su gotovi, po vrhu su dobili lijepu zlatnu koricu i poslužujemo ih dok su još vrući.
Ako vam se dopao ovaj video, dajte nam like i ostavite komentar, te ne zaboravite zapratiti naš kanal i stisnuti zvonce kako bi dobili obavijesti o novim receptima. Sve naše recepte možete naći i na web stranici receptura.com. Bye!